Ja ću prvo na početku svog komentara posjetiti na taj sramni čin tradicionalni u Crnoj Gori, gdje ne tako mali broj ljudi pribjegava izboru pola djeteta, abortusima koji se uglavnom vrše van Crne Gore. Ja sam u jednom periodu prošle godine, to je bilo par mjeseci, na sugestiju mnogih ljudi, sve podatke smo sabirali iz Kliničkog centra Crne Gore. Žao mi je što nisam kasnije to pratio, ali taj podatak možemo dobiti. Tada je bilo rođeno u tom periodu tih nešto više od 2 mjeseca 248 dječaka i 156 djevojčica. O tome mi moramo ovdje da povedemo računa kako tu sramnu tradiciju da promijenimo. Samo da kažem, ja imam 3 kćerke. Druga stvar, dakle, ovaj prijedlog je najbolji mogući, nema drugoga, tako da sve kritike da ovo ne valja ne treba ozbiljno ni shvatati, jer drugoga i nema. I na kraju, samo na brzinu ću ovaj predlog, da kažem, ovaj pregled prirodnog priraštaja u Crnoj Gori u periodu 1981-2011. Dakle, 1981. prirodni priraštaj na 1000 stanovnika 6655. 1991. prirodni priraštaj 5636. 2001. 3408. 2011. 1386. Imam sve podatke po svim tim godinama i ovo je porazno. Ovo je prvi korak sa ovim predlogom dopuna Zakona o socijalnoj i dječjoj zaštiti, kako ćemo ga povećati prirodni priraštaj u Crnoj Gori i zaustaviti bijelu kugu koja nam je na vratima. Zahvaljujem. Hvala kolega Popoviću.